Psalam 112. Blago čovjeku koji se boji Gospoda, kome su veoma omiljene zapovijesti njegove. Silno će biti na zemlji sjeme njegovo, rod pravednički biće blagosloven. Obilje je i bogatstvo u domu njegovu, i pravda njegova traje do vijeka. U tami sjaje vidjelo pravednicima od dobroga, milostivoga i pravednoga. Blago onome koji je milostiv i daje uzajam. On će dati tvrđu riječima svojim na sudu, jer neće posrnuti do vijeka, pravednik će se spominjati u vijek. Ne boji se zla glasa, srce je njegovo stalno, uzda se u Gospoda. Utvrđeno je srce njegovo, neće se pobojati i vidjet će kako padaju neprijatelji njegovi. Prosipa daje ubogima, pravda njegova traje do vijeka, rok se njegov uzvišuje u slavi. Bezbožnik vidi i jedi se, škrguće zubima svojim i sahne, želja će bezbožnicima propasti.